dan, dobrodošli. Sa vama je vaš domaćin, to jest ja. Njiha! Napadaju mi predsjednika što nastoji spriječiti rasipanje vode rijeke Bune. Rijeku sto stotinama godina uzalud teče. Moj predsjednik je odlučio obuzdati protočnim centralama. Umjesto da se raduju što će svaki okretaj turbina puniti kase predsjednikovog tora, neki galame da će se ugroziti priroda. Važna je zarada od mini elektrana, a prirodu ćemo štititi nakon pregovora. Treba li nam tako nešto, ali samo bez preglasavanja torova? Njiha! Ostajte dobro, zdravo i raspoloženo!